Dobar dan. Danas je koalicija umirovljeničkih stranaka, platforma umirovljenici zajedno, stranka umirovljenika, blok umirovljenici zajedno i demokratska stranka umirovljenika predala zajedničku koalicijsku listu svih 10 izbornih jedinica. Pošto izlazimo kao jedina umirovljenička opcija na ovim parlamentarnim izborima, naravno da očekujemo jako dobar rezultat i ovom prilikom i prigodom pozivamo sve umirovljenike da podrže ono što mi proklamiramo, ono što mi predlažemo, a mi tražimo da se pod hitno, dakle već na prvoj sjednici Hrvatskog sabora, prvoj radnoj sjednici, da se usvoje naši prijedlozi, a to je da se minimalna mirovina računa po broju godine radnog staža puta 20 eura, da se za mirovine sve ostale računaju na bazi 75-80% neto plaće kroz 10 najpovoljnijih godina, da se ukine penalizacija, to su naša tri osnovna zahtjeva sa kojim ćemo izaći pred bilo kojeg sutra potencijalnog koalicijskog partnera, odnosno pred vladu, onu koju bude tvorila parlamentarna većina. Uz ove prijedloge imamo i nekoliko koji isto tako nisu ništa manje važni, a to je da se svaki oblik, već smo s njim predstavili smo već prije nekoliko mjeseci, a to je da se svaki oblik studentskog rada prizna u radni staž ili da se omogući dokup radnog staža, ali samo u roku trajanja redovitog studiranja. Dakle, to ne znači da onaj koji je studirao 20 godina, da može upisati 20 godina radnog staža. Za sve ove prijedloge koje mi predlažemo, državni proračun bi trebao izdvojiti dodatnih 1,5 milijuna eura, što državni proračun itekako lako može podnijeti, i ovo bi bila realizacija onog prijedloga Hrvatske demokratske zajednice i programa vjerodostojnosti 2016. godine, po kojem je obećano da će prosječna mirovina biti 60% prosječne plaće. Upravo sa ovih 1,5 milijuna, odnosno sa sveukupnim iznosom 9,9 milijuna eura, mi pokrivamo sve to i istog trenutka negdje preko 75% umirovljenika koji su sada u zoni siromaštva ili su na granici, izvlačimo iz te situacije. Jer vidite i sami da i ovaj zadnji paket pomoći je išao na rekordan broj umirovljenika, što znači da se situacija za umirovljenike ne popravlja, već se pogoršava, a svaki nominalni rast nije i realni rast mirovine, obzirom da je kupovna moć, bez usprkos rekordnim, rekli smo, uvećanjima, rekordnim usklađenjima, kupovna moć nikada nije bila manja. Dakle, mi tražimo da se ovo što predlažemo napravi odmah, ne kroz 3, 4 ili 5 godina, nego odmah i na prvoj sjednici Hrvatskog sabora, dakle na prvoj radnoj sjednici. To su naši uvjeti, od toga nećemo odustati i ovog trenutka pozivamo da nas se pridruži, da nas podrže. 310 tisuća onih koji primaju minimalnu mirovinu, to su oni čija je mirovina broj godine radnog staža sa 12,5 eura, da nas podrži 200 tisuća penaliziranih i 200 tisuća onih sa obiteljskim mirovinama, od kojih danas imamo preko 15 tisuća onih koji imaju pravo naslijediti dio obiteljske mirovine, međutim ne mogu naslijediti dio mirovine bračnog partnera jer imaju relativno pristojnu mirovinu, a limit je 960 eura. Preko 15 tisuća ljudi ne može uopće ostvariti to pravo ili tek minimalno. I na kraju jedna mala packa, Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje, obzirom na ovaj paket pomoći koji se upravo isplaćuje ovih dana, rečeno je da će baza biti isplata mirovine za veljaču. Ali je Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje dodao na tu mirovinu izračun onaj usklađenje, tako da je deseci tisuća ljudi su zbog cenzusa prešli u drugu kategoriju i primili su manji iznos, što smatramo da nije korektno Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje i tražimo od Hrvatske vlade da to hitno iskorigira. Evo, hvala vam lijepo. I ono što ova koalicija umirovljenici zajedno imala je hrabrosti i povjerenja u umirovljenike u borbi za male mirovine, poslušao sam i njihov savjet da ostanemo samostalni, da ostanemo na putu zajedništva i nismo se priklonili niti HDZ-u, niti SDP-u, niti razno raznim rijekama, mi smo ostali čisti izvor, mali potočić koji zna točno što želi. Želimo u borbi protiv siromaštva zajedno sa našim partnerima, a naši partneri su umirovljenici Republike Hrvatske, izboriti se za ovo što je kolega rekao, da ne ponavljam, i zato ih pozivamo da uzmu olovku u ruke i od te olovke drhtat će i lijevi i desni, i HDZ, i SDP, i svi oni koji ne misle dobro za umirovljenike. Zaokružite ovoga puta sebično za sebe i omogućite onima koji će vam na prvoj sjednici sabora, kako je rekao kolega, tražiti ili vlade, tražiti da se ispune ova obećanja koje smo im dali zajedno. Hvala vam lijepo. Dobar dan. Sa koalicijom umirovljenici zajedno napokon smo dočekali i umirovljenici su dočekali jedinstvenu priliku da imaju stranku, koaliciju za koju glasat
da nije pomješano ništa drugo nego umirovljeničke opcije i udruge. Pozivamo umirovljenike Republike Hrvatske da glasuju za svoju koaliciju i želim svima dobar uspjeh i na izborima. Umirovljenici, obraćam se vama. Ima nas 1.230.000. Sada je jedinstvena prilika da sami odlučimo o svojoj sudbini. Dakle, 17.4. ujutro, 7. Budite prvi, uzmite olovku u ruku i zaokružite isključivo vašu političku opciju, a to su umirovljenici zajedno politička platforma. To je to. Hvala lijepo. Nakon izbora koga vidite kao idealnog koalicijskog partnera? Mi ne biramo koalicijske partnere, građani Republike Hrvatske će na izborima odlučiti koja će opcija imati parlamentarnu većinu. Umirovljenička opcija kao interesna opcija, interesna stranka, mi moramo surađivati sa vladom koju god narod izabere, mi ćemo tu odluku poštovati i surađivat ćemo sa onom vladom koju hrvatski građani izaberu. Samo da budemo još precizniji, mi smo izašli sa našim programom, bez kompromisa, tražimo da se ispuni. Da smo htjeli, već sada mogli smo biti u nekoj koaliciji. Morate razlikovati nas i HSU. Mi se borimo za interese umirovljenika, a oni se bore za poslovne interese. I mi nemamo pravo, čak i u ovom trenutku, govoriti s kim bi koaliciju radili. Radit ćemo je sa onima koje bude narod izabrao, kako je kolega rekao, i onima koji će htjeti da ispune ovo što mi predlažemo. Vi samo koliko posto žena imate na listama? Više, imamo skoro... Točno, imamo 67 žena i 73 muškarca. I imamo, evo gospođa je nositelj, nek vas obrati u izbornoj jedinici, pa ćete vidjeti, imamo... Prva na listi 7. izborne jedinice. Ja u stvari pozivam birače da izađu na izbore i da ne glasaju onako kako im govore njihova djeca i unuci, onako kako bi glasali po nekakvoj svoje strasti, nego da glasaju zaista za opciju koja će izvesti iz siromaštva ogroman broj građana i novac koji je za to potreban neće nestati. On će se preliti u optimizam jer će siromašni jednostavno lakše i bolje živjeti, a novac, kažem, neće nestati, vratit će se u proračun i kroz PDV i kroz robe i usluge i to je jedino pravo rješenje da uđemo u Sabor i postignemo da nestane siromaštvo sa tla Hrvatske. Inače, kolegica Vesna Horvat, vaša kolegica, novinarka, novi umirovljenik, tako da... Iz HINA. Imate još neko pitanje? To je to.